Dobrodošli u novu epizodu UKI podcasta. S nama je don Ivan Bodrožić, svećenik Splitsko-makarske nadbiskupije, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Splitu, nositelj i dužnosti prodekana za znanost, autor brojnih znanstvenih radova, studija, knjiga, bavi se književnim, publicističkim radom, urednik je jednog znanstvenog časopisa Crkva u svijetu. I evo, u svim tim svojim dužnostima, obavezama pronašao je vremena i doći k nama, i to usred teološko-pastoralnog tjedna u Zagrebu, koji se upravo održava. Dobrodošao, Ivane, hvaljen Isus i Marija. Vas za Isus i Marija, i još bolje te našao ovdje i drago mi je da možemo se i na ovaj način iskoristiti prigodu teološko-pastoralnog tjedna da se ipak vidimo ne toliko baš blizu, ali u okolici Zagreba. Tako je, u okolici smo Zagreba, sve je to naša domovina i ništa tu zapravo nije daleko. A drago mi je da mogu doći, rado dođem kad je god prigoda, istina da je malo daleko od Splita do Osijeka. Sad Split, da. Ali mi je drago, doista drago, imam tu i dosta prijatelja, kolega, pa evo, i znamo se i mi godinama već. Volim i desetljeće možda i koje. I više. Ne, hvala ti što si došao i našao evo vrijeme iza nas. Kad smo razgovarali što bismo, onda mi se učinilo prikladnim da i ovu temu teološko-pastoralnog tjedna približimo i širem slušateljstvu, gledateljstvu. Tema je zanimljiva, aktualna je tema, pitanje krize crkve, krize vjere. Naslov malo zvuči zakučasto, ali kad se svede na otprilike bi bilo to. Da, svede se pomalo na krizu, to jest na jednu vrstu, možda naglasak je bio cijelog naslova, cijele ideje, na otpornost. Što možda nije loše ni podsjetiti da, ili možda da ipak onaj tko je to organizirao primijetio je da danas imamo sve više manje otpornosti, ako tako možemo reći, kod mladih naraštaja, gdje možda ovaj suvremeni svijet, suvremeno društvo koje ima neke svoje trendove ili svoje ciljeve, ne stvara dovoljno dobro otporne ljude, otporne naraštaje da se mogu nositi s bremenom, pa recimo tako bremenom povijesti, bremenom odgovornosti za narod i za crkvu. Sada danas se može dogoditi da stvorimo naraštaje profesionalaca koji pak s druge strane u ljudskom smislu, pogotovo u smislu kreposti, čvrstoće života, nisu dovoljno otporni nositi se s izazovima. I kod mladih naraštaja da jednostavno imate onda depresije, padove, mnogo problema koje se osjete u društvu. Čim nešto ne ide kako treba, kako je netko isplanirao, imate poteškoću kod mladih ljudi. Ovdje se nekako pokušalo i to, naravno da danas u vremenu već od kako smo prošli ono vrijeme od komunizma na ovamo i našem narodu i društvu, nekad vrijeme komunizma koje je tlačilo crkvu, stvaralo je s druge pak strane otporna naraštaja, jer ako vam netko stavlja breme na leđa, bili smo otporniji. Uvježbani. Očekivali smo da se može nešto ekstra dogoditi, da netko nešto sprema i da smo morali biti spremni na takve izazove. Danas nekako pristupamo životu i društvu pomalo idilično, sve isplaniramo, ne vidimo, kako rekoh, neku poteškoću takve vrste koju bi netko nama smislio ili unaprijed na neki način najavio da se ne slaže s nama, da ima nešto protiv našeg načina razmišljanja i rada i da će nam pokušati staviti klipove pod noge tamo gdje idemo. Danas jedna takva vizija života, pomalo vizija koja je i nekog virtualnog svijeta, gdje vi to nemate, izabirete svoj svijet, gdje komodno stojite doma i, kažem, imate drugačiji osjećaj za život koji nije kao stvarni život, da morate znati, treba zasukati rukave, treba raditi, treba stvarno biti prisutan, i danas možda to stvara manje otporne naraštaje. A neophodno bi bilo da svaki čovjek ili naši naraštaji, naši mladi, da stvarno budu cjeloviti, da budu otporni prema nedaćama života, prema izazovima. I kad čitamo Sveto pismo, na koliko mjesta nas samo i Novi Zavjet i Gospodin i apostoli upozoravaju, treba biti prokušan.
imati čvrstoću i da pače kao da, ne kao, nego doista Sveto pismo upozorava, nema kvalitetnog, cjelovitog čovjeka koji nije prošao kroz to. I zato mislim da je tema pogođena, malo je naslov kao takav. Mislim, evo sad ćemo citirati. Crkva u službi otpornosti pojedinca i zajednice, izazovi, krize, prilike. I onda imamo citat iz 2. Korinčanima. Dakle, u svemu pritisnuti, ali ne pritješnjeni, dvoumeći, ali ne zdvajajući. To je stvarno dobro pogođen citat. Tako je, dobro pogođen citat. Evo, što je Sveti Pavao uočio koliko je zajednica njegov, kao i on sam, kroz što je sve prošao, da vidi, bio je pritisnut, bio je na koje kakve načine, na kraju i kažnjavan, progonjen, šikaniran i sve skupa, ali nikada nije zdvajao oko onoga što je bilo važno, to je bila njegova čvrstoća vjere u Gospodina, pa znao je onda je to njemu i stvorilo jednu takvu otpornost, kao što će nekada i Stari Zavjet reći da se zlato kuša u vatri, bez toga nema. Evo. Tako, to je taj osjećaj, a naravno ovdje kao početak naslova, da onda mora crkva biti u službi, ona mora biti u službi odgoja pojedinca i zajednice. Tako. I u smislu, stvarno u smislu, doista biti sposoban podnijeti nešto i znati da taj boljitak. Danas moj dojam, ono što vidim kod mladih naraštaja, imate ljude koji su odmah zapaljivi. Danas mnogi kažu kratkog fitilja. Na prvu se reagira tako zapaljivo, tako polemično, tako, rekao bih, nepromišljeno. I onda svako ko ima opravdanje, kratak fitilj, ne može tako, ima mnogo posla, mnogo poteškoća, nema dovoljno vremena za svoju stabilnost, za svoju zrelost, jer nijedno društvo nije idealno. Onda je najlakše nekoga ispsovati, a da nismo ušli u njegovu kožu. Bez potrebe da ja sad nekoga branim, da li je to nekakva gradska ili državna vlast ili uprava i tako dalje. Ali čim se nešto dogodi, iziđe odmah u medije, odmah čim se vidi naslov, pod naslov slika, odmah idu psovke, pogrde, ne znam što, ljutnja i bijes, a u stvari nas vjera i Gospodin nas je učio nositi križ. I ako to tako jest, ja moram znati, treba znati nositi na duge staze, kršćanski život je život na duge staze. Na duge staze nije šprint. Tako je, nije šprint. I tu treba velika otpornost, jer nema idealnog društva i neće ga nikada ni biti. Poteškoće koje imamo ili nemamo, na kraju krajeva treba doista znati dobro procijeniti, i meni je uvijek paradigma rano kršćanstvo. Da. Gdje promatramo Isus od svoga propovijedanja preko apostola, pa u naredna 3 stoljeća to su bili naraštaji koji su nosili teret progona. Nosili križ, ali on je znao, ja imam vjeru, ja za tu vjeru i trpim. I nisu pljuštale psovke na račun careva. Da. Kršćanska zajednica je molila za one na vlasti. To znači biti otporan. Ja se ne slažem da on ne progoni, on ne radi ispravno. I ne moram ako su zakoni koje je donijela ova ili ona država u suprotnosti s mojom vjerom ili mojim kodeksom, moralnim kodeksom moje vjere, ja nisam obvezan ju poštivati. Tako je. Ali ne moram ići u revolucionarni... Tako je. I to crkva nije... Treba znati te zakone koje imamo, koji su bili nepošteni, koji su progonili. Crkva uvijek je detektirala ovo je neispravno. U nekim slučajima su ulazili u otvorene, mislim u slučaju idolopoklonstva tu je bila. Dakle, uvijek je postala neka granica preko koje se nije išlo. Tako je, nije se išlo, ali ne u smislu da idem ja sada, jer mi je propisao taj zakon, idem ja njega srušiti s vlasti. Dakle, idemo u revoluciju. Ja ne mogu prihvatiti, ja sam spreman. Dakle, moja leđa su, moj život toliko otporan da sam spreman podnijeti progon, pa i smrt. Ja Boga zatajiti neću. Tako. Mislim da je uvijek kršćanstvo više inzistiralo na ovoj revoluciji, ako se već mora koristiti ta riječ, iako ja nju ne volim, jer ima neke druge ideološke konotacije. Ali ako već treba, onda je to revolucija iznutra. Točno, apsolutno. To je važnija i učinkovitija i na duže staze. Apsolutno učinkovitija i to je jedina prava revolucija iznutra kada mi izgrađujemo pojedince i koji onda će on iznijeti i doći će do onog rezultata. Iznijet će taj teret odgovornosti povijesne na duge staze. Ali znaćemo, mi imamo razloga živjeti za dobrobit, na kraju krajeva za dobrobit carstva, čovjeka, vjerni Bogu. Tako. I kršćani nisu samo u tom naraštaju bili uvjereni da nešto rade za sebe. Ne.
Oni rade za dobrobit čovječanstva. Da, ali Ivane, ipak ima recimo jedna bitna razlika, ja sam nešto malo, ne mogu usporediti s tom, ali čitala te ranokršćanske spise, koliko je bilo mi dostupno. Kršćani su se razlikovali, recimo, to suvremenim pojmom po stilu života. Znači, nije ta vjera bila stvar neke zastave kojom se maše. Tako je. Niti su oni se morali deklarirati, ali su se upravo po životnom stilu razlikovali. Tako je. Ima jedan izvrstan dokument. Poslanica Diogen, na to. Tako je, poslanica Diogen, koja to kaže. Oni su bili s drugima dijelili zajednički prostor, zajedničko vrijeme, zajednički način. Imali su, isto kaže, dijelimo stol, ali ne postelju. To je bilo. Znači imamo mi vrednote. Mi nemamo svojih gradova, nemamo svoga jezika, nemamo. I ne ubijaju djecu. Naravno, oni su bili moralni kodeksi, to je ono što je njih razlikovalo. Divili su im se antički filozofi onoga vremena upravo po tom čudoređu. Čak su neki znali reći da evo gled kako su ti vjernici koji su neuki po stupnju obrazovanja, a imaju stil životni, ponašaju se kao filozofi. Znači ipak je taj... Čak su bili čak malo i ponosniji, da su bolji od Platona, da imaju više, čak bolji kodeks, jer na kraju krajeva starozavjetni čudoredni zakon, koji je na kraju dekalog, kojega mi svi pronalazimo u savjesti, nema nijednog filozofa koji je tako dobro poznao kao što je to Bog objavio u Starom Zavjetu. Onda su bili prvi kršćani ponosniji čak da smatrali su da su oni čak napredniji od Platona. Običan mali čovjek dalje od Platona. Pogotovo vidimo, drugo stoljeće je bilo onako vrlo zanimljivo, jer imamo filozofe obraćenike, Aristid, Justin, Tacijan, Teofil, Atenagora. Dakle, to su ljudi koji su iz filozofije prešli u kršćanstvo. Te tako tu vidimo da su oni to priznali i prepoznali, koliko je njima još vjera dala sigurnost, dala jasnoću, jer filozofi su mogli imati dobre pretpostavke svoje, ali odakle, kad potom običan čovjek čita pa vidi da se oni sami razlikuju, da se razlikuje Aristotel, Platon, Sokrat, da imate stoike, da imate epikurejce. Komu date za pravo? S druge pak strane, vjera koju Bog daje i daje objavu, daje nam istu sigurnost. I to nema odmaka, ni odstupanja da je nešto drugačije u jednom vremenu ili da drugačije vrijedi za nekog drugog pojedinca. Ili da mogu tu sada ja pristano birati što meni odgovara, nego Bog daje, ovo je paket mjera koje božanske mjere, božanski zakon. I čak starozavjetni pisac je bio ponosan koliko su bili u tome Božji, židovski, izraelski narod, ponosan kaže koji je narod tako velik da ima ovakve zakone kao što je nama dao Gospodin naš Bog. Ali tu ima jedna ozbiljna prepreka za današnjeg čovjeka, ne. To ja znam često reći. Dekalog počinje sa ne. Mi smo nekako navikli da sve bude u afirmativnom, sve je puno ovo ili ono, pušteno, slobodno je volje. Međutim, ideja dekaloga su granice. Tako je. I to je osnovna, meni se čini ideja. Znači, tako je, granica ili... Ne, znači to moramo mi prihvatiti da nešto ne smijemo. Granice također postoje, tako je. To je ključ da je jedna, recimo tako, jedna minimalna granica ispod koje se ne smije ići. Ja nekad ovako znam reći sugovornicima, studentima ili već na župi, to je kao oznake na cesti. Upozorujete na brzinu, na krivinu, na ono što tu ne smiješ preko toga. Zašto? Zato što je tu ugrožen, sam sebe ćeš ugroziti time. Tako da se upravo jedan takav univerzalni zakon i mogao definirati na ovaj način. Ali je to danas problem. I danas je to problem. Problem je uopće reći ne. Apsolutno. Problem je podvući granice. Jer danas moderni čovjek želi rušiti okvire i zato imamo danas takvu jednu situaciju u kojoj suvremeni moderni čovjek doista doživljava vrlo agresivno pristupa crkvi, doživljava to kao jednu instituciju koja postavlja granice. I onda se protiv toga mnogi bune, a ne vide u stvari što iza toga stoji da to postavljanje granica u stvari ide u prilog čovjeku, jer u protivno ako to ne poštuje, srušio samoga sebe. I to je ono što je poruka toga. Tek kad čovjek ukaže, onda malo možda otvori oči da to vidi, a to su cijenili kasno antički filozofi, rekao, koji su se bili obratili, Justin, Atenagora, Teofil i tako dalje, to su shvatili, to je njima samo Bog pomogao. Da ne idu ispod neke granice. Ljudskost ima i ovu donju granicu ispod koje ne smije ići. To ima.
Mi se razlikujemo od životinja. Ako to ne želimo prepoznati, mi padamo niže od njih. Ali onda, ono što isto tako ne znam koliko suvremeni čovjek razumije. Ako ima ova donja granica, s druge pak strane, tko je onaj tko današnjem čovjeku nudi neograničenost, uspona prema Bogu? To nitko, opet osim vjere, osim Krista i crkve, da mu nudi... Imamo neke surogate, kao što se zovu transhumanizam. To je bio ovdje veličasni Odilon prije par mjeseci, pa nam je malo o tome govorio. Transhumanizam nudi tu ideju. Tako je, tu ideju, ali on mora najprije srušiti ovu granicu. Ali ako mi srušimo plohu stola, mi smo pali dole u provaliju. Ne možemo se nadalje penjati. Tek ako mi dobro postavimo temelj ovdje, a taj temelj ovo ne smijemo ispod nekih granica, onda se možemo penjati. Prisjetio bi se samo one ideje kule babilonske koju Sveto pismo opisuje. Idemo sagraditi kulu do neba, ali jer su htjeli postaviti nešto što prkosi Bogu, što ide u inat Bogu, kao što bi bilo ovdje rušenje čudorednog zakona, to ide, naravno, svjesno netko ide rušiti u nekim kategorijama, ide rušiti taj čudoredni Božji zakon. Da bi rekao, možemo mi ljudi do Boga bez Boga. Nema granica. A u stvari zaboravljamo, onda srušimo sebi temelj. Ja sam sebi granica. Srušimo sebi temelj, onda ne možemo nikuda ići. Narcisoidna priča. U tvom izlaganju, koliko sam mogla iz sažetka vidjeti, ima jedna zanimljiva teza koja nam isto ispadne najčešće iz vidokruga. A to je da je vjera sama po sebi stavlja u krizu. Jer mi vjeru obično doživljavamo upravo ovako, kao temelj, kao sigurnost, pa onda i kao neku utjehu, kao izlaz, čak i kao bijeg od problema, kao izlaz, bijeg. Ima cijeli niz tu pretpostavki psihologiziranih, ja bih rekla, gdje se onda javljaju ovi moderni tumači, gdje se evanđelje onda rastoči u neku psihološku pomoć u 5 koraka. Međutim, iskustva vjernika upisana i u Sveto pismo vidimo, a znamo iz životopisa svetaca i tako dalje, i znamo iz Starog zaveta, da je vjera ta, i to Isus nije skrivao, koja stavlja u krizu. Apsolutno da Isus to je jedna škakljiva tema, rekla bih nezgodna tema, da je vjera stavlja u krizu. Apsolutno, i to je ono što je baš sama srž vjere. Počevši od Staroga zaveta, Isus je tu vrhunac napravio. Sjetimo se poziva na vjeru praotac Abraham. On je onaj koji je započeo vjerovati. Bog njega stavlja u krizu. Žrtvoj mi svoga sina Izaka. On očekuje Izaka potomstvo. I Bog ga uporno, u svakom koraku ga stavlja. Uzmimo primjer Mojsija. Isto tako, veliki vođa naroda, ali Bog ga stavlja u krizu. Moramo na neki način oduzeti ono zemaljsko na kojem bi on možda htio graditi ili s čime bi se osjećao možda puno sigurnije, je bilo Abraham koji ima svoga drugog sina, zamjenskog, ako bi se što dogodilo, ali Bog ga lišava toga. Ne, tvoj će sin Izak biti taj, žrtvuj mi ga. Da. I dolazi do toga da ga Bog stavlja u krizu, ali on mora nadići tu krizu, nakon toga on postaje onaj koji vjeruje. Isto tako, Mojsije koji izvodi narod i drugo, do Gospodina Isusa. Samo on, tako. Koji apsolutno svakoga svog, ali i kroz javno djelovanje, svakog svog sugovornika koji njemu dolazi za tekuće potrebe. Znaš, bolestan mi je ćerkica, bolesno ovo. Isus, ne činite to tek tako. Kaže, vjeruješ li da ja to mogu? Sirofeničanki kaže, ne priliči to, odbacuje. Onda joj kaže, vjera te spasila. Isto tako, grešnici, ženi koja dolazi pa mu ljubi noge, pomaže ih. Isto tako, kaže, vjera te tvoja spasila. On nju dovodi do toga, do te situacije da ona mora doći u krizu i mora iz te krize s njegovom pomoću rasti. Da. Pa metanoja upravo to i podrazumijemo, je li? Okret, obrat. Tako je. Znači, ja u tom okratu moram nešto izgubiti, moram se nečega odreći. A onda krize koje nam daje evanđelje kad kaže, dio njega napusti, kad je govorio da će on dati, da je njegovo tijelo, hrana, krv, piće, napustiše ga. Dolazi apostolima, kaže, hoćete li me i vi napustiti? Da. Onda im drugi put kaže, zar vas ovo sablažnjava? A što ćete tek vidjeti koju sablazan? Do onoga vrhunca, naravno, kroz sve ove korake, do vrhunca, i sve su to bile, njih stavlja u krizu. Primjer, putuju na lađi. Oluja se digla, on spava, on njih ostavlja u krizi. Učitelju, zar ne mari što mi ginemo? Onda kaže, malovjerni, zašto sumnjate? Gdje ih onda tom krizom izgrađuje, poučava?
kruna svih kriza, uskrsnuće, kad je njima rekao, još noćas svi ćete se vi od mene sablazniti, svi ćete se vi razbježati. Ponavljam te riječi i doista se to dogodilo. Pod križem ostao samo Ivan i ostala Marija, vjerojatno i on radi nje, ali i on bi se tako, isto tako, vjerojatno bio pobjegao i on. Ali onda odatle i Gospodin vraća od uskrsnuća i daje snagu svoga duha, da ih iz te krize koju su morali proći. Ovdje što je bit vjere? Vjera doista mora dovesti u krizu sve naše ljudsko. Rekla si sveci. Naravno, naše predodžbe svijeta, života. Kao što sveci, kako si rekla, sada što radi, gdje ga kuša? Sveti, na primjer, Antun Pustinjak. Ostavi sve i onda dođi slijedi me. On to čuje. Zar to nije kriza? Toliki drugi sveci, od ranog kršćanstva, pa ne znam, do Svetog Franje, Svetog Dominika, do modernoga. Uzmimo Stepinca. Zar on nije bio u krizi gdje je mogao biti na lovorikama, da on dobije sve što mu nudi država, što mu nudi vlast, što mu nudi Tito, da dobije to sve? On mora proći kroz krizu. Ja moram ići na križ sa svojim Gospodinom za spas svoga naroda. I normalno da to onda, to je istinska vjera. To je ono, i onda tu imamo ljude koji... To bismo sad mogli dopuniti ovaj naslov, da je vjera ta koja izaziva otpor. Tako je, vjera nam... I unutar nas samih, a i otpor zajednice. Mislim, više puta se i mi sami susrećemo s tim danas, u današnjem vremenu, da je nama vjera izaziva otpor ljudi. Otpor neposredno naše okoline. Odnosno, izgledamo čudni, izgledamo vrlo neobični, izgledamo čudni, pa fundamentalisti, katolibani. U susretu s ljudima, pa nekad imate gdje otpora u obitelji, gdje jedan član obitelji je revan... Što ćeš ti sad mene poučavati? Dakle, i narašta ili imate supruga koja ide na misu, suprug neće, pa i tu dolazi opet dolazi Isusovo, do otpora. Kako unosi i rat, nisam vam dovoljno sam mači. I tako je došao to, kaže, što da je došao, dakle, donijeti neku vrstu nemira ili oganj koji treba planuti, kaže, i što hoće ako već planuo taj oganj, gdje vidimo da on želi zapaliti ljude svojim ognjem. S time da ono što donosi taj nemir ili rat koji dolazi, taj rat ili nemir se stvarno događa toliko puta. Ne treba od toga bježati. Imamo situacija kada nas netko ne podnosi, a ništa mu nismo napravili. Ne znamo zašto. A to je, po meni, to je ključ. Samo zato što drugačije mislite i što osoba koja to vidi uočava da ste u pravu. A teško mu je, i to je prijetnja njegovoj savjesti. On nema volje poći pravim putem i njemu smeta, onda bi volio onda su svi kao i on, da nitko ne vjeruje, da nitko nije čestit, da nitko nije čudoredan, da ima dobro, debelo opravdanje za sebe. Ali kad ima netko ko se kad se pojavi netko tko pokazuje što je to stvarno ispravno, što je to stvarna radost, stvarna sreća, život, punina života, on mu je smetnja. Ona je smetnja. On proziva njegovu savjest. Onda bi radije volio da toga nema, da mu netko ne golica savjest, da ga ne prozove i da može on svojim putem u ovom zemaljskom komodu ili, rekao bih ja tako radije, mulju, jer mi često to nazovemo tako naš komoditet, da možemo živjeti sukladno nekakvim svojim strastima, željama, ambicijama i tako dalje, zaboravljajući ono pravo tko smo mi. A to Isus želi izvući na površinu. Zapravo visoko dostojanstvo. Točno, to dostojanstvo da ga mi budemo svjesni i da onda shvatimo ja moram doći do svog dostojanstva i odreći se ovoga svega što me opterećuje. I zato Isus kad poziva učenike stavljaju u krizu. Ako se ne odrečete svega što posjedujete, ne možete biti moji učenici. To je ta kriza u koju stavlja i na ovaj način ih pokušava da potaknuti. Ali zapravo diže sliku o njima samima, kaže vrijedni ste. Više puta kaže vrijedni ste. Vrijedni ste od onoga gdje pokaže imate u prirodi tako, ljepši ste od ljiljana, vrijedni od vrabaca, od ne znam čega, pa shvatite koliko vas Otac Nebeski voli, koliko ste vrijedni, pa onda prispodobe kod Luke. Jer ja mislim da ljudi isto često miješaju kreposti ili vrline poniznosti, onda se iz toga rađa, ja mislim, jedna kriva potreba ili slika poniznosti, da je poniznost znači ja sam bezvrijedan, ja sam ništavan, ja sam ništak. Ma ne, upravo to, upravo ta poniznost, jedna zdrava poniznost pred Gospodinom. Ali pred Gospodinom, ali pred čovjekom jedna realnost
jedan realitet, pa nisam sve moguće, imam neke svoje granice, nešto mogu, negdje sam jača, negdje sam slabija. Tako je. Ali ne da se ponizujem pred moćnikom. Točno tako. To je onda neka kriva. I da pače, nekada u svakodnevnom životu imate tih malih, recimo, moćnika u obitelji ili u susjedstvu, na poslu ovdje, gdje netko tako, čak se dogodi da vrlo inteligentno ljudi koji ne idu, ne prakticiraju vjeru, ali naiđe nekoga vjernika, sada on bi njega htio iskoristiti. Ti si dužan biti ponizan, ti si vjernik, ti moraš ponizan, a to znači ne smiješ se buniti, ne smiješ ništa, moraš to, a u stvari ne zna da je vjernik pozvan navijestiti i nitko nema pravo da kaže ja imam pravo te maltretirati. Sjetimo se, Isus podnosi sve, ali kada je udario zaušnicom i na žene koje podnose maltretirati. Često. Ali što je zanimljivo, one misle da je to njihov križ i da je to njihova misija, podnositi maltretirati. I onda misle da ih tako tu crkva uči i koliko puta mi svjesnicima kažemo to nije to. Netko treba podnositi sve za spasenje, da drugoga poučim. I onda sjetimo se, Isus kad dobije zaušnicu kaže ako sam krivo rekao, dokaži da je krivo. Ako ne, zašto me udaraš? Dakle, i u obitelji, u svakodnevnom životu. A ideja dostojanstva je ključna. Ja mislim, najvažnija poruka, jedna od važnijih poruka evanđelja je sloboda i dostojanstvo. Sloboda i dostojanstvo i to je evanđelje donijelo... Konačno diže i žene, u tom njihovu dostojanstvu. Apsolutno. Ja sam u tim svojim malim istraživanjima kroz rano kršćanstvo, a na kraju krajeva i rezultat toga dođe do toga. Kršćanstvo je afirmiralo ženu. Evo, naravno. Apsolutno. Ono je došlo do toga. Žena u rimskom pravu nije bilo prava žena. Kršćanstvo je učinilo to da ipak ona kasnije da uđe žena kao osoba sa svojim dostojanstvom u pravo i da i sustav i društvo je jednako pravno. Ali imamo jedan jako važan zaokret, kardinalne kreposti, dakle one koje smo naslijedili iz antičkog sustava, nisu mogli pripadati ženi do kršćanstva, u ranom kršćanstvu. Tako je do kršćanstva. Ti znaš, dakle, kardinalne kreposti se pripisuju ženama. Znači da je žena mogla biti razborita, mogla je biti hrabra, mogla je biti snažna i tako dalje. To je nečuveno. To je bilo nečuveno. I sada to je bila poimanje kreposti da biti... Da, i sad ovdje isto sam ja naišla, sad ja tebi neka svoje male bilješkice koje sam pronašla, a to je u hrvatskom jeziku virtus, znači i vrlinu i snagu. To isto znači krepost. Ja sam kod Marulića to gledala, recimo Judita gdje izgovara ključne neke svoje riječi, kripost, to je i snaga. Na nekim mjestima izričito snaga. Gledajte kako to dvojstvo... Nažalost, je bilo od vir, dolazi od muž. Dobro, sad tu imamo neke... Ispalo je bilo... Ali to je muževnost kao snaga. Onda je kršćanstvo napravilo preobrazbu. Recimo, ja sam malo kod Svetog Jeronima to proučavao, kad on govori, pa žena može... Mislim, on ne vidi razliku, jer ispalo je bilo da žena nije uopće kadra za askezu, za krepost. Znači, ne može se... Jer ona je ispala kao neka vrsta nekog derivata muškarca, neka niža vrsta muškarca koji nikad ne može biti pravi muškarac. Dok se to onda kršćanstvo je na kraju tu koncepciju srušilo i reklo, žena može ravnopravno biti krepostna kao i muškarac, nema u tom nikakve razlike. Tako da je moralo doći do tog obrata, jer pomalo i ta mala jezična zamka je bila u tome što virilitas... Ali više, da, to je nasljeđe gdje je kršćanstvo dalo novo bogatstvo pojmovima i reklo, ne, to jednostavno, to pripada i ženi, to nije samo muška stvar. Ali od toga zapravo imamo tu ideju snage, od muževnosti kao sinonime za snagu. Dobro, bilo je tu i kasnije nekih drugčijih smjerova. Ja mislim u srednjovjekovnoj skolastici opet pod utjecajem Aristotela, da su se javljali neki povrati na antiku, ali u ranom kršćanstvu su položeni temelji, zapravo Isusovu nauku su položeni temelji i onda se rano kršćanstvo razvijalo. Tako je, bilo i ovakvih i onakvih fakt. Dobro, možemo mi puno... Htjela sam još nešto o toj krizi o kojoj govorimo, današnjoj krizi. Drago mi je da crkva, mislim ovdje na institucijsku crkvu, teologija, službenu teologiju, prepoznaje tu krizu, ide u susret čovjeku u tom nelagodnom stanju i možda otvoreno govori o tome. Nemamo sad više nekih ublažavajućih pojmova, izazov, poteškoće i tako, nego se zapravo izrijekom govori o krizi, jer ne možemo relativizirati stanje u kojemu se nalazimo. Naravno da je uvijek bilo. Međutim, mi smo sad suočeni s malim apokalipsama svakodnevno. Hoćemo od
vremenskih prilika, neprilika, hoćemo teških društveno-političkih kriza. U ovom trenutku imamo, mi smo zapravo u ratu, vjerojatno u svjetskom ratu, trećem svjetskom ratu. Da ne govorimo krizu zdravstvenu koju smo prošli, epidemije i tako dalje. Znači, ipak postoje neka razdoblja u povijesti kad su, iako je povijest permanentno krizna, ali ipak postoje neka razdoblja kad su nekako te krize gušće ili kad su čitljivija ta znakovlja koje nam odašilju krize. Sad, crkva je i institucijska, ali crkva smo i mi, jer kako kažeš ti, kako piše zapravo u naslovu časopisa crkva u svijetu. Mi smo crkva, vjernici su crkva, ali kako u tom svemu crkva je dakle u svijetu i ona prolazi te bolesti. Nije otok, kako bismo rekli. To je teškoća. Nije i ne može biti otok. Ne može biti teškoća. Zato jer u biti, recimo, crkva ne postoji kao neka fiktivna organizacija. Ona postoji u nama. Tako. U pojedincu. I sada, kao što vjera, isto tako, nema negdje vjere nekom, kako bi rekla, nekom zrakopraznom oblaku, u nekom čardaku, pa sada, evo, to je vjera, pa onda prema tom mi koliko odgovaramo tom nekom, ne znam, Platonovom svijetu ideja, pa onda smo mi dobri ili ne. Vjera je u nama i zajedno s nama, s crkvom, kao što je i crkva u nama. Mi smo, ono što kaže Pavao, tijelo Hristovo. Nema izvan nas vjere. I znači, ako ja kao jedan ud tijela Kristova, kao član Božjeg naroda, mogu u društvu u kojem živim, jer ja ne živim samo ucijepljenu nebesku stvarnost, živimo i konkretan život na zemlji. Sve što se dotiče čovjeka, bilo koja kriza, bilo koji problem, ne mogu reći da sam ja izuzet, ili mi kao takvi. Ako dođe rat, ako dođe druga pošast, druga nedaća, ako dođe pandemija, ako dođe potres, sve to se tiče nas. I zato vidimo da mi ne možemo izbjeći taj govor, jer jednostavno bit crkve je u tome da je crkva u ovom zajedništvu i osoba koja je tu. I crkva je u svijetu, ona ne može biti izvan toga. Da, ali imamo jednu još opomenu u nastavku evanđeosku, u svijetu, ali ne od svijeta. U svijetu, ali ne od svijeta. To je Ivanovska sintagma koja njoj daje snagu da ona pazi na ovo budno, jer ona je tijelo Hristovo. Životni, vitalni podražaj dolaze od Gospodina. Njezin, recimo tako, stil razmišljanja, bar onako slikovito rečeno prema čovjeku. Mi kao ljudi imamo sada određen život intelektualni, emotivni, pitanje ljubavi, pitanje razuma i razmišljanja su dva temeljna pitanja, to jest temeljne sposobnosti čovjeka. Tako isto i crkva. Ona je tijelo Hristovo. I ono što postoji kao trajnost, neupitna trajnost, kao kod prema kojem ona treba živjeti, kao što se događa nama genski od začeća pa do smrti smo mi. Imamo taj kod koji nosimo u sebi našeg identiteta. I dok nam se tijelo mijenja, razvija pa potom stari, ali imamo svoj identitet. Taj identitet mora imati i crkva. Da bi mogla ona vršiti svoje poslanje, da ne bude od svijeta, ona dolazi od Boga. Ali je Bog šalje u svijet. Kao što je poslao svoga sina. On je došao iz krila očeva, došao u svijet, utjelovio se, išao biti za čovjeka, ušao u svijet. Tako isto daje zadaću crkvi. Ona u svom načinu razmišljanja, u načinu ljubavi, to jest djelovanja, voljnom ovom elementu koji nju motivira za djelovanje, ona ne može se voditi parametrima svijeta. Ne može biti pristrana, ne može ljubiti ono što svijet ljubi. Ona treba ljubiti ono što Bog ljubi. Ne može misliti ono što svijet misli. Ne može se ravnati tim kriterijima. Ona misli ono što Božji logos, Božji sin njoj daje da misli. Evo, toliko, ali i on je došao u svijet, i on je bio tu, i on je, znači, mi nemamo drugog života, drugoga svijeta, nemamo drugog prostora, nemamo drugog vremena. Zajednički jedan, da. Ovo je tako, svakom pojedincu, to je to njegovo. I on u tom svijetu, u tom prostoru, u tom vremenu, s tim ljudima s kojima živi, on treba djelovati sukladno onom što mu daje glava, Krist, i sukladno snazi Duha Svetoga koji je ljubav Božja razlivena u srcima našim po Duhu Svetom koji nam je dan. I onda ja ljubim snagom Duha, kako nam je Duh učio, a ljubi beskonačno sve ljude, želi privesti spasenju. Ja donosim svjetlo ovom svijetu da ljudima
pomažem da razmišljaju ispravno, snagom Kristova svjetla. On je taj razum koji nam daje pravo svjetlo. Evo, toliko onda, i mi sami u tom onda imamo ova dva modusa. Da smo u svijetu i ne možemo napače, ali ne od svijeta. I to je na kraju krajeva ona velika radost i ona velika zanimljivost. Da, mislim, zanimljivo je, meni je to jedna izazovna i dinamička stvarnost, jer da nekako imamo jednu dosta korisnu distancu. Vjera daje jednu vrlo korisnu distancu, jedan odmak. Tako je. Bolje mi vidimo, drugčije gledamo stvari, ne vidimo tu neku slijepu nužnost, nešto što mi ne možemo, nego jednostavno imamo ideju da će to isto i proći, da to sve skupa nije jače od te ideje. Imamo pregled cjeline, što nikada prije kršćanstva u filozofiji nije postojao pregled cjeline, pogotovo razumjeti cjelokupnu povijest kao jednu cjelinu. Bile su dakle slijepe sudbine, bila je takva fragmentacija, svatko se snalazi za sebe za ono vrijeme koje je on tu. Ideju smisla. Mislim da je kršćanstvo daje potpuno jasnu ideju smisla. Tako je. Jer koliko god, mi smo nekako navikli ili želimo taj komoć, što kažemo, ili komfor, suočavamo se s idejom osamljenosti, različitih vrsta depresija i zapravo sve to izvana ne može nas ispuniti, koliko god mi za tim težili definitivno. I to sad vraćamo na tu ideju čovjeka koji ipak ima neko više dostojanstva. Apsolutno. I recimo jedan veliki sveti Augustin se s tim suočava da ga ne može ništa izvana ispuniti. Onda kaže, nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Gospodine. A sam je rekao, tražio sam Boga ovdje, ondje u prirodi, u stvarima, u ambiciji, u zadovoljstvima, koje kakve naravi i ništa ga nije moglo ispuniti. Onda dolazi do ovoga, nemirno je srce naše, tu pronalazi pravo ono sidrište svoga srca, tu je pronašao onaj mir, odatle onda može djelovati snaga za dalje. Da, ali u svemu tome nekako mi se čini da nam nedostaje jasnoća govora, možda bih ja rekla, govorim u službenoj crkvi, u službenim istupima, na što mislim. Kada želimo, a to je normalno da želimo učvrstiti se u vjeri. Mi smo sad suočeni sa idejama, ti ćeš vjerojatno prepoznati neke heretičke ideje, ali one se razvijaju u okviru same crkve. Konačno i Papa Benedikt je govorio, baš sam se tu izdvojila negdje 50-ih još godina, crkva i novo poganstvo. Dakle, poganstvo koje je ušlo u crkvu. Dakle, to sad više nije problem odnosa crkve i svijeta kao novo poganstvo, nego odnos poganstva koje je u crkvi. Tako je. I različiti oblici posvjetovljenja, možda bi se to tako moglo reći u crkvi. I meni se čini, pogotovo od Drugog Vatikanskog, da crkva ima neopravdani krimen iza sebe ili stigmu zakašnjele modernosti. Znači, ona se stalno mora opravdavati zašto nije moderna, zašto nije demokratska i pravdati se zašto nije dovoljno moderna. Zašto se nije dovoljno prilagodila? Zašto, pa ona pitanje žena, pa ona to takva obitelj. Ja čujem često u krugovima u kojima se kreće upravo to. Pa zašto se ta crkva već jedanput ne prilagodi? Zašto ona ne mijenja te svoje zakone? Mislim, to je možda ta crkva ili ta kriza ili ta opasnost ili ta bolest iznutra. U našem nastojanju da brzo riješimo poteškoće, da ne izgubimo možda stado ili ne znam, mislim ovdje na institucijsku crkvu, da idemo na ruku, da govorimo ono što ljudi žele slušati, a da ne nudimo ovaj tvrdi govor. Tako je, to je ono što Isus imao, kad Isus sam kaže reći će tvrdi je to govor koga može slušati. Što misliš ti o tom procesu prilagodbe, iako vide se sada tendencije suvremene, posebno među mlađim ljudima, zabrinuti, ovi konstatiraju kao novi konzervativizam, pa su jako zabrinuti. Zabrinuti su sada kao kako mladi svećenici, sad su konzervativni, umjesto da budu još moderniji nego što su bili stariji, pa onda u tome vide regresiju. Ali čini mi se da su neka slaba mjesta i slijepe pjege, ja bih rekla, tog pokušaja za modernizacijom se sad sve više razotkrivaju. Što to znači
za crkvu biti moderna. Mislim, a ta modernost je, mi vidimo sad već crkva je uvijek, po mom sudu, uvijek kao takva nova, ali uvijek je i moderna u sebi. Ona je ono što ona nudi čovjeku. I to je, nažalost, ako mi to nekad ne znamo, kao svećenici ne prepoznamo kao crkva, onda imamo kompleks. Da nešto mi moramo. Nismo dovoljno moderni. Evanđelje je najmodernija poruka koja može biti čovjek. Ali evo, onda mi se sad malo to stidimo, ili kao malo tvrdog govora, treba ljudima govoriti i o pokori, i o grijehu, o vraćanju, svemu, o kazni. I sada, ja sam jednom zgodom tako je. Jednom zgodom sam, i sad malo kad to gledamo sa strane, promatramo od Vatikana, od Sabora na ovamo, nije Sabor kao takav kriv. Naravno, ali to su trendovi. Ljudi koji su negdje nekom trendu interpretirali benigno, pa sad došlo novo vrijeme, sad je vremeno, to je prošao Drugi svjetski rat, sada novi čovjek koji se sad tu budi i koji će sve to stvoriti sam. Oduševljenje je bilo veliko. Ono što danas zovu, oni riječi optimizam. I mnogi su u crkvi imali taj optimizam. Zaboravili. Tehnološki optimizam, da. Kršćan ima nadu, a ne optimizam. Nada je nešto drugo. Nada je druga jedna vrsta kreposti. Jer ja vidim što se događa. I onda je došlo tako da sad ne smijemo reći, ljudi, pa mi ćemo nekoga povrijediti, pa kako ćemo, iz neke korektnosti, mnoge su se teme zaobilazile. Mislim da su se razvodnjala i da to u konačnici neće pridobiti vjernike, nego će ih zapravo možda izgubiti ono što ima. Držim da stvarno moramo vratiti se izvorima na neki način. Izvorima se vratiti. I ono što je zanimljivo, što naravno da trebamo imati u vidu neku vrstu, recimo tako, promjene mentaliteta ili ljudi koji, ali ne odstupati od tema, od onoga što treba. Treba samo biti inteligentan, znati kako temu predočiti. Naše nije da ja sad idem nekom prijetiti paklom. Pa kao je stvarnost, ne treba prijetiti, ja trebam čovjeku navijestiti. Upoznati ga. Dakle, upoznati ga, najmanju ruku, upoznati ili navjestiteljski djelovati. Dakle, jedna je stvar nekoga iskoristiti neku temu da mu prijetim, a druga stvar ga suočiti sa stvarnošću. Svetosti, neprolaznosti života, grijehom mi sebe uništimo i navjestiti u to. Posljedice su takve. Život je jedan, jedinstven, prevrijedan da bismo ga potrošili. Naravno, i tu treba znati, dakle, biti inteligentni. Nikome to nije drago, nikome to nije drago čuti, ali treba, doista, ne možemo bježati od tema. Ali je u pitanju vječno spasenje ili... Vječno spasenje. Dakle, kad mi čovjeku kažemo, prijatelju, ti si prevrijedan, ono što ti mi kao crkva želimo reći, netko drugi ko ti kaže griješi, ko ti kaže, daj, poslije ti govori, uživa, jedi, pa on ti ne želi dobro. Jer pazi malo, pripazi, vidi, jer nas Gospod stvori i onda na taj način nikoga ne trebam ja strašiti ničim, ali ga upozoriti, dati mu informaciju, reći, pokazano da ga volim, da radi njega govorim, a ne radi sebe, da ne ispadne sada nekakav tamo svećenik s oltara, sada on radi sebe, da je malo ustraši, da ima svoje podanike koji su njemu vjerni, koji će njemu poslije donose svoj porez kroz milostinju, sad on njih straši da moraju biti oni vjerni. Ne treba to meni. Nikoga ne treba strašiti. Ali imam iskustvo živoga Boga koji mi je objavio da postoji druga strana i da ga mogu povrijediti, da znam ako Boga vrijeđam, pa ja sam zaslužio kaznu. I da mogu reći, prijatelji, moje iskustvo je takvo, iskustvo čovjeka kao takvoga, toliko je svet, toliko velik, toliko uzvišen, vrijedan dostojanstva. I Bog mu je dao dostojanstvo, ne on sam sebi. Ako ideš protiv Boga, ne zaboravi, ovo ti je sudbina na ovaj način. I to ne čini da bi ga straši da on bude moj podanik, kako nas često žele i mediji interpretirati. Evo ga, crkva straši njih paklom ovim kaznama, plamenom ovim, da bi imala... Ali ja nudim oslobođenje, da, s druge strane imamo... Tako je, da bi imala one male poslušnike, da su, znači, tako interpretira, vjernici su nekakvi poslušnici koji moraju slušati, ne smiju ništa reći, ne smiju imati svoje mišljenje, ne smiju dignuti glavu, da pače. A mi smo, ako itko ima, tko je ponosan u životu, tko mora podići glavu, to je netko vjeruje u Boga, u Krista, i koji je napravio zaokret u odnosu na zlo, i koji je shvatio ono što je govorio shvati Papa Leon Veliki, kršćanine, upoznaj svoje dostojanstvo. Zapravo, to je lijepa stvar kad shvatimo da naša vrijednost ne ovisi o tome hoće li nas ljudi hvaliti, ili će nas kuditi, hoćemo li dobiti nagradu ovu ili onu, hoćemo li završiti ovaj ili onaj fakultet, dobiti tu. Znači, uopće nam o tome ne moramo se uopće dokazivati na tom planu. To je jedna oslobađajuća
Apsolutno, to je oslobađajuća stvarnost, to podiže čovjeka, to mu daje dostojanstvo, to mu daje jednu opuštenost. Užitak života, da s užitkom u sve ono što je rekao i Pavao, pritješnjeni, ali ne pritisnuti do kraja. I mogu biti poteškoće, ali ne može nam nitko oduzeti to što imamo, tu snagu, tu radost iznutra i taj osjećaj dostojanstva kad živimo po Bogu, pa nema ništa ljepše od toga nego osjetiti tu snagu takvog dostojanstva. Da. Lijepo mi je što govorimo dobre stvari. Meni se čini kad slušam i pratim neke osvrte i tako da smo zarobljeni i mi, mislim tu i na sebe kao crkva, da smo zarobljeni negativnostima. Razvija se jedna silna potreba, nameće se zapravo potreba autokritike. To se vidi zadnjih 50 godina u različitim oblicima, pa evo, znači, kao ono, ajmo vidjeti šta ne valja kod nas. Mislim da sam negdje naišla jedan zanimljiv naziv, ojkofobija, znači mrzim svoj vlastiti dom. Ajmo vidjeti šta ne valja kod mene, pa onda to što ne valja kod mene, ja ću biti hrabra, pa ću ja to iznijeti cijelom svijetu, da cijeli svijet vidi kako kod mene ne valja. Mislim, uz neku zdravu dozu kritike koja je naravno dobra. Ne znam, meni izgleda da je i ta pretjerana kritičnost, znači to sad cijepidlačenje, ajmo vidjeti što ne valja, ako bismo išli tom logikom, rađa jednu gorčinu, rađa jednu... Ona ne oslobađa, jer ako bismo išli logikom, takvom logikom, nikada sebe ne bismo istinski oslobodili toga. Da, jer onda smo zarobljeni. I upravo zato da je Isus išao tom logikom, da on nama sada sve... To ti ne valja, to. Nikoga on oslobodio ne bi, to jest nije uopće to htio pokazati to. To nije ideja toga. Jedna je stvar shvatiti pred Bogom, stvarno shvatiti. Što mora mijenjati. Što mora mijenjati, na kraju shvatiti ja sam običan čovjek, grešnik kojemu Bog daje velike mogućnosti. Ali shvatiti, ne smije računati na sebe jer sam grešnik. A Bog je onaj koji mi nikada to nije išao ubilježiti. I sjetimo se da i Sveti Ivan u poslanicama on to briše, da on nas sakrament da briše, da on tu sigurnost da nam pobrisao i da ne moram stalno gledati. Da nas ne tlače grijesi. Da nas ne tlače. I onda sjetimo se da nam upravo Sotona, Sveti Ivan definira Sotonu kao tužitelja koji nam stavlja pred oči naše grijehe. Na takav način da nam stvori dojam da su nam trajno ostali, da ih se ne možemo riješiti, a u stvari Bog nam želi dati krila da idemo dalje i da možemo podvući crtu i da ne griješimo više. Naravno, kako rekoh ovdje, ekstravagantnom smislu riječi o teškim grijesima, da možemo ići dalje, jer ovakva jedna ljudska kritičnost koja bi se samo svela na ljudsko, da idemo sebi promatrati, a imamo mi tu posla da bi mogli cijeli... Vrti se oko sebe, što vi rekli, autoreferencijalno, vrti se sami oko sebe. Tada bismo se zapleli. Ono što je zanimljivo, što možemo, na primjer, pročitati iz Isusove prispodobe o milosrdnom ocu. Kad mu dolazi ovaj sin, to je toliko fascinantno. Kaže, spazi ga iz daleka, vidi, potrča. On njemu ide i prima ga u zagrljaj. I sve mu briše. Ne pita ga, ti si me povrijedio, ti si mi uzeo novac, moje imanje, ajdemo računa, ide to, pa ću te ja to. Ne, nego kaže, veselimo se. Upravo, to je Bog. Ali tu je isto jedna važna stvar, da se on mora obratiti. Naravno, on je morao doći do toga da je došlo do svi... Vidi, toliki najamnici moga oca imaju sve što, a ja ovdje čuvam svinje. Kako kaže Gundulić u Suzama griješenje, spoznanje, pokajanje. Znači, bit je ideja da čovjek spozna bez toga. Tako je. No, ja veze, ja griješim, pa će mene opet dobri Bog u svoje krivo, pa ovdje ja opet griješim. Tako da ovdje vidimo to u stvari, mi kad griješimo, ne možemo se samo vrtiti oko grijeha, Bog to ne želi, nego vratiti se k Otcu. To je loša solucija, vrtiti se oko grijeha, nego idemo onome kod nas može sanirati. To je isto kad netko je bolestan, pa onda on sam sebe liječi, neće da ode liječniku, pa onda dok se ne zakomplicira stvar, da ona može biti kasno. Tako isto i ovdje je ono što je najljepše od svega toga, imamo komu se vratiti, imamo komu ići, da nam može taj dobri Otac, dobri Bog da nas primi u zagrljaj, u naručje, da nas onda ponese dalje. Da. Pa konačno i to ohrabruje čovjeka, dajemo tu ideju. Bez ideje dostojanstva teško ćemo imati ispravnu sliku Boga. Jer ako imamo lošu sliku o sebi, teško da ćemo... Kako ćemo ga doživljavati? Koja je to onda slika? Apsolutno ne možemo, jer ono stoji zajedno. Zajedno je vezano. Bog nama na kraju krajeva sliku, što moramo mi imati sliku kakvu o sebi, što mora biti čovjek.
koji neki i cilj, plan, imperativ na kraju krajeva, razvoj, što to nas samo Bog objavljuje. Da. Ako mi bez Boga stvaramo sliku i o sebi, onda ćemo dobro pogriješiti i nećemo doći do prave slike. Dakle, to je vezano jedno s drugim. Jer, sjetimo se, i Gospodin kaže da samo Bog zna što je srce, kaže to zna čovjek i Bog to zna u njemu, mnogo bolje od njega. Ono što je govorio sveti Augustin, da je našao Boga, da je Bog intimior intimum meo, najdublja. Bio si u meni, a ja sam bio izvan sebe. Ja sam bio izvan sebe. I to doista to stoji, to vrijedi. To vrijedi jer onda tek kao što je Augustin, kad je upoznao Boga, upoznao je sebe. Upoznao je sebe. Ali to opet ne ta jalova introspekcija, je to što tako je, ne jalova introspekcija. Samo sebe, nego je izlaz gore. Izlaz prema Bogu, prema transcendenciji. Evo, drago mi je da smo počeli s krizom, a završili sa nadom i sa vedrim mislima, sa radosnim mislima. I to je, mislim, važno da se utvrdimo u vjeri, da shvatimo da su krize zapravo i dobro došle, da ćemo izaći na kraj. Pa jednostavno jedna stvarnost, nema života bez kriza. U kojoj ne možemo izaći, ali nećemo se s tim zarobiti. Nećemo bit ćemo pritješnjeni, nećemo biti pritisnuti da nas to zarobi, da nas ne možemo razlučivati i na kraju krajeva ona nas razvija. Ima jedna latinska izreka koja kaže sub onere palma crescit. Ona odražava, naime, oni koji se bave, u nas nema palmi, dakle, ovdje, ali oni koji to znaju, kaže da kad čovjek posadi palmu, mladu palmu, onda joj stavi u krošnju, joj stavi jednu vreću pijeska. I da onda ona uspravnije i brže raste. Se mora nositi s tim teretom i on joj ne da ona se povija pred vjetrovima, nego ona ima stabilnost, ona brže i uspravnije raste. Tako mislim da su i krize jedna takva vrsta tereta koja ima u svakom životu. Bilo bi iluzorno nekoga odgajati mladog čovjeka pa ga predočiti život i budućnost bez rasta kroz krize. Ono što i Sveto pismo kaže izazovi ili napasti koje možemo na neki način definirati, to su izazovi koji našim jezikom ili neka, ako je to izazov u pitanju duhovnosti ili pitanja grijeha, čudoređa, onda je to napast. Te onda vidimo, ali kroz sve to i Gospodin Isus je dopustio da ga napasnik kuša. Znači i on se podložio krizama ljudskog života i pokazao nam put. Evo toliko, doista to moramo imati snagu optimizma, snagu vedrinu, ono što je mogao Gospodin, koje je on pobjedio, mi u njemu i s njime možemo pobjediti, ići naprijed i time izgraditi pravo čovještvo, prave naraštaje i naravno ići prema onom konačnom svom nebeskom odredištu i cilju. Da, mogla bih reći sad u nekom suvremenom žargonu da su askeza, ali ne kako mi obično mislimo u radikalnom smislu, nego askeza kao vježba, ne izvorno, da je dobro, ili kao fitness, da su nam krize neka vrsta fitnessa za dušu i da je dobro da se razvijamo, ako ne u askete, a ono neke atlete i da će sve na kraju biti dobro. Hvala vam što nas slušate.